Bila je tjesna utakmica, protivnici su pomjerili taman. Primili smo gol bez veze, morali smo se vraćati, izgubili smo tu puno snage. Nismo imali za završnicu na kraju dovoljno smirenosti. I eto, 2-2, idemo dalje, moramo dobiti što više bodova. Nadam se da ćemo se na sljedeću utakmicu skupiti za više od dvije zamjene i da ćemo bolje istrčati. Čestitam protivnicima i idemo dalje.